Ankica Majić, susret. Prepoznahte u gomili bezličnih, skupo odjevenih, ledenih. Lepršala si u jeftinoj zelenoj haljini. Oči su ti gledale sunce, a osmijeh mamio leptire. Prepoznahte, mila, nepoznata prijateljice moja. Htjetoh ti priči, al gomila hladnih me spriječi. Ma nitko od njih ne može zaustaviti riječi baš tebi upućene. Prepoznahte, neznana, a tako znana prijateljice moja. I ti prepozna mene, pa mi preko gomile praznih glava, preko gomile savršenih frizura, posla leptira, da mi još više smrsi kose. Pa mi posla sunčevu zraku, da je nosim i ne ispuštam unatoč.